الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala pokorno i ponizno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti. Zato ga molimo da nam tu svoju dobrotu, blagodat i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je obhođenje. U ovim našim emisijama govorimo kako se obhoditi s raznim kategorijama ljudi s kojima se svakodnevno susrećemo. Govorimo kako se obhoditi s roditeljima, kako se obhoditi sa svojom djecom, kako se supružnici međusobno da obhode, kako sa ostalom bližnjom rodbinom se obhoditi, kako to Islam traži od nas, kako s komšijama, kako s ostalim muslimanima, kako nemuslimanima i drugima s kojima se svakodnevno susrećimo. Trenutno govorimo i govorili smo o našem obhođenju prema našoj djeci. Kako da se roditelji obhode prema svojoj djeci? Jeste, dobročinstvo prema roditeljima poseban je ibadet i posebno vrijedno djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, da bi se to dobročinstvo moglo očekivati i da bi se to dobročinstvo djece prema roditeljima doživjelo, potrebno je također u njihovoj mladosti, ranim godinama, potrebno je da se roditelji s njima ophode na najljepši mogući način. Pa smo u ovim našim zadnjim emisijama govorili o vrijednosti lijepog odgoja svoje djece, zatim o dječjim pravima kod nas, o njihovim pravima, dječjim pravima, pravima naše djece kod nas roditelja, odnosno našim obavezama prema našoj djeci. Jedna od obaveza jeste i vjerski odgoj. Dakle, da lijepo svoje dijete odgojimo. Da sebe, svoju porodicu, svoju djecu čuvamo džehennemske vatre. Kako to kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 6. ajetu sure At-Tahrim, Ja ayyuhal ladina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od džehennemske vatre.
Svi mi ljudi i džini također, ali prvenstveno, dakle mi jer govorimo o nama, stvoreni smo na dunjaluku zbog obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, radi činjenja ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno stvoreni smo radi vjere, da ispoljavamo vjeru svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi, naša djeca, njihova djeca, dakle svi ljudi. Stoga, neophodno je da vodimo računa i o vjerskom odgoju naše djece. Pa, dakle, jedna od obaveza roditelja prema svojoj djeci jeste da Allahom dozvolom usade islamsko vjerovanje u svoju djecu. Prije svega, podučavajući svoju dječicu o Allahu subhanahu wa ta'ala, o njegovom postojanju, o pojedinim Allahovim subhanahu wa ta'ala lijepim imenima, da ta Allahova dželle vala lijepa imena i uzvišena svojstva prilagodimo svojoj djeci, da im pojasnimo, jeli, djeci, da shvate svoga gospodara, da postoji Allah subhanahu wa ta'ala. Također, da upoznamo Allaha subhanahu wa ta'ala, o Allahu dželle vala, da upoznamo svoju djecu o njegovoj svemoći, o njegovom znanju, o njegovoj kontroli, da nas ona Allah subhanahu wa ta'ala nadzire, nadgleda, jeli, i slično. Zatim, da podučavamo djecu namazu. Kao što je rekao poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kada djeca napune 7. godinu, postičite ih da obavljaju namaz, a kada napune 10. godinu, budite prema njima po tom pitanju malo i rigorozniji. Također, jeli, da postičemo svoju djecu na učenje Kur'ana od malena, dok su njihova srca nezaprljana, dok djeca ne griješe, njihovo pamćenje zasigurno je mnogo, mnogo bolje od našeg pamćenja. Čvršće, ono što se tada upiše u dječijem srcu, poput je, kako kažu, onoga što se iskleše na kamenu. Dakle, ono što se tada u tim ranim godinama zapamti, to zasigurno ostaje. Zato, jeli, neodvojivo je učenje Kur'ana od, jeli, lijepog islamskog odgoja djece. Nakon što svoju djecu upoznamo sa Allahom subhanahu wa ta'ala, zatim najbitnijom obavezom nakon upoznavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, priznavanja Allaha dželle vala i poslanika Muhammeda alejhi salam sam s namazom, da obavljaju namaz, pa u tu svrhu možemo ih, dakle, voditi i u džamiju, nekada povesti sa sobom, jeli, u džamiju i slično, zatim također podučavati ih Kur'anu. Ako smo mi podučeni Kur'anu, ako mi znamo Kur'an, onda da mi podučavamo svoju djecu. Ako ne znamo, onda zajedno i mi sa svojom djecom da odlazimo na mjesta gdje se podučava Kur'an. Ljudi koji su poznati po učenju Kur'ana, koji imaju znanje iz Kur'ana, hafizi ili njima slični u džamijama, mesdžidima ili nekim drugim mjestima, organizacijama, udruženjima gdje podučavaju sufari, gdje podučavaju ili Kur'anu, da se i mi upišemo i zajedno sa svojom djecom. Dakle, koristiti taj rani period, mladost ili svoje djece, da tada poduče se Kur'ani Kerimu. Zatim, jeli, trebamo kod naše djece izgrađivati i pozitivne moralne vrijednosti. Pozitivne moralne vrijednosti, jer jedan od bitnih segmenata naše vjere i ono na što naša vjera posebno postiče i što posebno naglašava jeste lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje je neodvojivo od vjere. Nažalost, danas mnogi ne smatraju uopšte ponašanje od vjere. Zato, dakle, imamo pojedine ljude da se na izgled pridržavaju vjere, međutim, od njega možeš svašta da čuješ, svašta da doživiš. Zato, dakle, potrebno je da kod svoje djece razvijamo i pozitivne moralne vrijednosti poput iskrenosti, poput dobročinstva, poput blagosti, poput samilosti, sažaljenja, poput, dakle, pomaganja drugome i slično. Na drugoj strani također trebamo upozoravati svoju djecu na prezrene osobine, na omražene osobine, osobine koje mrzi Allah subhanahu wa ta'ala, a isto tako, jeli, one nisu lijepe ni kod ljudi. Ljudi ih ne prihvataju, odbacuju daleko iz svoga društva, tjeraju one koji pri sebi imaju dotične osobine. Također trebamo odgajati svoju djecu da poštuju druge, da poštuju druge ljude. Na sve nas se odnosi hadis koga bilježi Imam Ahmed, Imam Tirmizi, Ibn Hibban i mnogi drugi. Šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, ocijenio ga je dobrim.
hadis u kojem kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nije od nas onaj koji ne poštuje naše starije. Nije od nas onaj koji ne poštuje naše starije. Pa trebamo, dakle, podučavati, svakako prije toga, trebamo sebe podučiti, trebamo se odgojiti i toga se pridržavati da mi poštujemo starije, a zatim podučavati i svoju djecu da i oni poštuju starije. Zatim se u hadisu kaže, niti je od nas onaj koji nije milostiv prema našim mlađima. Dakle, trebamo biti milostivi prema svojoj djeci, u tu svrhu ih odgajati, dati im lijepi odgoj, podučiti ih, pomoći ih u njihovom obrazovanju, u izgradnji njihove ličnosti, jeli, i slično. Niti je od nas onaj koji ne naređuje da se čine dobra djela i ne zabranjuje loša djela. Dakle, trebamo posticati također svoju dječicu da i oni čine dobra djela i da se ostave loših djela. I kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i nije od nas onaj koji ne zna pravo naših učenih ljudi. Dakle, u ovom hadisu se kaže, nije od nas onaj koji ne poštuje naše starije. Pa trebamo podučavati svoju dječicu da poštuju starije. Prije svega da poštuju nas same, odnosno roditelje. Prema roditeljima, dakle, moraju imati poseban odnos, poseban respekt, da slušaju svoje roditelje, da se odazivaju naredbama svojih roditelja, da ne govore ispred svojih roditelja, da ne idu ispred svojih roditelja, da pristojno sjede u skupu gdje sjede i njihovi roditelji, da traže dozvolu kada žele nešto da kaže, kada žele negdje da odu i slično. Dakle, da imaju poseban respekt prema svojim roditeljima, a zatim i prema ostalima iz bližnje rodbine, a zatim i prema ostalim ljudima, naročito prema starijima i prema učenim ljudima. U tu svrhu zgodno je i lijepo je, i svaki roditelj bi trebao da u svojoj kući ima zbirku dova jednog muslimana, poznatija kao Hisnul Muslim ili zaštita svakog muslimana. U toj zbirci spomenute su dove, zikrovi, adabi ponašanja svakog muslimana koji Allahovom dozvolom muslimana štite od, jeli, svega onoga što je zlo i također štite od drugih sila, od drugih stvorenja, jeli, džinskih uticaja i slično. Pa zgodno je, dakle, možemo pronaći u ovoj zbirci mnoge te adabe lijepog ponašanja, jeli, i kako kod sebe izgraditi takvo ponašanje. Zatim sami mi tokom odgajanja naše djece moramo voditi računa, jeli, kako se obhodimo prema njima. Ako želimo sutra u našoj starosti da se oni prema nama lijepo obhode, da nam govore lijepe riječi, blage riječi, milostive riječi, onda i mi u njihovoj mladosti, dok ih Allahovom dozvolom podižemo, dok, jeli, odgajamo ih, moramo također biti prema njima milostivi, moramo im govoriti lijepe riječi, blage riječi. Ne možemo ih, niti smijemo nazivati pogrdnim imenima, glupane, magarče, jeli, slično. Na takav način djeca se ne odgajaju. Također, kada dijete počini grešku, nemojmo odmah za svaku grešku da ga kažnjavamo, da prut ima posla i ostalo, već prije svega pojasnimo djetetu grešku. Možda dijete uopće i ne zna da je pogriješilo. Pojasnimo grešku djetetu, ukažimo, zaprijetimo da sljedeći puta se to, jeli, ne ponovi, a ne, dakle, dijete šibati, dijete kažnjavati. Dijete ne zna ni da je pogriješilo, niti zna zbog čega biva kažnjavano. Također, trebamo biti i umjereni u svojoj ljubavi prema djetetu. Jeste, dijete je plod naših srca, ono što je otpalo od nas. Dijete je zasigurno drago svojim roditeljima i roditelj treba da bude milostiv prema svome djetetu, ali to ne znači da treba dijete umaziti i da mu treba sve dozvoliti, da čini što god hoće, što kažu stari, da ti se penje po glavi i ostalo. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jeli, ljubio je svoje unuke Hasana, Huseina, držao ih u svome naručju, čak je znao hutbu da prekine zbog njih. Kada bi ih vidio kako dolaze u džamiju, jeli, prekinuo bi hutbu, sišao, uzeo bi ih u naručje, ispeo se na minber i ponovo nastavio sa hutbom. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također preporučio da u kući iznad vrata stoji šiba,
da iznad vrata stoji prut. To ne znači da djecu treba šibati, udarati, ali da djeca imaju dakle određenu dozu opreza. Da se ne ponašaju svakako, jeli, da vrše po kući i slično. Također, treba biti pravedan među djecom. I o tome smo govorili u jednoj od naših emisija. Prema svoj djeci treba biti pravedan, a ne dakle jedno dijete voljeti više, drugo manje, jednom djetetu posvećivati više pažnje, drugo manje ili nikako, pri čemu se stvara zavist među djecom. Pri čemu se stvara zavist, pa ono dijete kome je posvećeno manje pažnje, koje se manje voljelo kako je to ono razumjelo, jer ono će imati zavist prema svojoj braći i svojim sestrama kojima se posvećivala jeli, veća pažnja. I ovoga majka i babo moraju pogotovo biti svjesni kada dolazi novi član jeli, u krug njihove porodice. Kada se rađa novo dijete, normalno dakle, ono iziskuje više pažnje, jeli, potrebno je oko njega više se zahmetiti. Međutim, tada u tim situacijama trebalo bi i drugo dijete, starije dijete, dakle, koje već je s nama, pustiti da i ono zajedno s nama učestvuje jeli, u hizmetu, u čišćenju jeli, tog djeteta jeli, i slično. A ne dakle da ga ostavimo tamo negdje po strani i svo svoje vrijeme, svo svoju pažnju posvetimo novom članu porodice. Također trebamo voditi računa o odjeći naše djece, odjeći sina i kćerke. Kada napune 7. godinu, tada mora da se zna koja je muška odjeća, mora da se zna koja je ženska odjeća. Ne može muško dijete da oblači nešto žensko i pogotovo žensko dijete da oblači mušku odjeću. Allah je stvorio muškarca, stvorio je ženu. Svako ima svoje jeli, osobine, svoje jeli, odlike, po tome se prepoznaju i na takav način treba razlikovati muško dijete od ženskog djeteta. I ne smije se dešavati niti dozvoljavati da se žensko dijete poistovjećuje s muškim djetetom u oblačenju i ostalom. Da oponaša muškarca i muškarac da oponaša ženu. Jer je, kako je došlo u riječima Ibnu Abbas radijallahu anhuma, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam prokleo muškarca koji oponaša ženu i ženu koja oponaša muškarca. Zato dakle treba jeli voditi računa nakon 7. godine, pogotovo kada i sama djeca razaznaju šta je dobro, šta je loše, šta je za jedno, šta je za drugo i slično, treba dakle voditi računa i ovoj odjeći. Također, ako imamo mogućnosti, trebalo bi razdvajati mušku i žensku djecu u postelji. U sobi, ako dakle imamo mogućnosti po sobama, a u postelji pogotovo muška djeca da spavaju sama, a ženska djeca dakle u drugoj ili prostoriji ili na drugom krevetu ili ukoliko imamo takve djece. Majka ne bi trebala se svakako oblačiti pred svojom djecom, da oblači jeli, izazovnu, prozirnu, kratku odjeću i slično. Naročito dakle od 6. i 7. godine pa nadalje kada dijete saznaje, kada dijete pogotovo danas jeli, kod nas su televizijski ekrani po čitav dan upaljeni i ništa plaho dobro ne može se da vidi na njima jeli, kada gledaju djeca serije, a tamo je kako obučeni i svašta rade, dijete onda upoređuje svoju majku sa onim što vidi na tim televizijskim ekranima. Zato dakle majka mora da vodi računa o svojoj odjeći. Istovremeno dijete od malena treba podučavati svjesnosti o Allahovom nadzoru, da ga Allah subhanahu wa ta'ala kao i sve druge ljude nadgleda, prati, pa dakle podučavati dijete da obara pogled. Podučavati dijete da obara pogled, da kada vidi nešto što je sramotno, nešto što nije lijepo, da treba dakle da obori pogled. I također, kako ćemo pomoći svoju djecu u tome? Tako što nećemo mu dozvoliti da mnogo gleda te televizijske jeli, programe, razvratne filmove i slično. Zatim, jeli, trebamo nastojati odgajati svoju djecu i izgrađivati njihovu ličnost tako što ćemo ih posticati da budu jeli, otvoreni, da budu slobodni, da budu jasni, da iskažu ono što nose jeli, u sebi, da im povjerimo odgovorne poslove, da uključujemo dijete jeli, u donošenje bitne odluke u našoj porodici, porodičnih odluka i sl. Također, potrebno je odgajati djecu na trud,
na žrtvu, na zalaganje, jeli, za dobrobit vjere, dini, islama, za dobrobit muslimana, za dobrobit društva, zajednice u kojima, jeli, svi živimo. Također od malena, jer ćemo kasnije zato zbog toga imati probleme, od malena trebali bismo kod svoje djece savlađivati sržbu, savlađivati ljutnju, od malena suzbijati, jeli, u korijenu, kako kasnije dijete ne bi, jeli, bilo srdito, ljutito za malu stvar, za sitnicu, jeli, da se ljuti, da biva nezadovoljno, jeli, i slično. Također, maksimalno nastojati pjesmu i muziku zamijeniti Kur'anom, zamijeniti hadisom, zamijeniti, ako je li i treba, ilahijama i slično, ali na prvom mjestu Kur'anom. Koristimo priliku dok su naša djeca malena, kada njihova srca upijaju, je li, koristimo od malena da ih podučavamo Kur'ani Kerimu. Nastojimo popuniti njihovo vrijeme, je li, korisnim aktivnostima, korisnim djelima, onome od čega će imati, je li, koristi. Pronađimo svojoj djeci dobre prijatelje. Nemojmo zaboraviti da se dijete najviše raduje svojim vršnjacima. Mi počesto znamo griješiti, pa vodimo svoju djecu tamo gdje idemo mi, našim prijateljima, a tamo možda nema djece, pa dijete sjedi, je li, u sjelu i sluša mnogo šta ne razumije, je li, od naših riječi, pa ga vodi tamo na predavanje, vodi ga ovdje, vodi ga ondje, a malo vremena ostavljamo svojoj djeci da se igraju sa svojim vršnjacima. Svakako to ne znači da treba dijete pustiti na ulicu, pustiti ga, ne znam, na poligon, tamo na igralište da se igra, i ne voditi računa s kim se ono sastaje, kakvo mu je društvo i sl. Ne. Dakle, treba svome djetetu odabrati dobro društvo, dobrog prijatelja, jer dijete, naročito ako je ta osoba, njegov prijatelj, malo i stariji, onda poprima sve od njega. Može počesto mnoge stvari da prihvati od njega što neće da prihvati od tebe. Zato, dakle, potrudi se da pronađeš svome djetetu dobro društvo, dobre prijatelje, i dozvolimo da se, jeli, određeno vrijeme, jeli, igra sa svojim prijateljima. Obavezno trebamo podučiti svoju djecu godinama punoljetstva ili znakovima po kojima se prepoznaje da je dijete punoljetno. Mi, muškarci, očevi, dakle, trebamo podučavati svoju mušku djecu, svoje sinove, da znaju kada primijete pri sebi znakove punoljetstva da su punoljetni, da su od tada obavezni da obavljaju namaz. Ukoliko se desi to u mjesecu Ramazanu, da im je obaveza da poste, da se ne poigravaju s postom i slično. Na drugoj strani, majka da poduči svoje kćeri, svoje kćerke znakovima punoljetstva, kada to dijete postaje po šerijatu punoljetno, odnosno kada postaje mukellef, kada postaje obavezno da klanja i ostale obavezne ibadete čini. Trebamo nastojati kroz sve ovo da ostvarimo prijateljsku vezu s našom djecom. Jeste, djeca trebaju da se poduče kako da respektuju svoje roditelje, svoga oca i svoju majku, jeli, kako da ih poštuju i ostalo, ali, dakle, trebamo nastojati ostvariti i prijateljsku vezu, prijateljski odnos s našom djecom. Kako, na koji način? Tako što obavezno moramo odvojiti vrijeme za svoju djecu. Naš odgoj djece ne treba da bude, jeli, po nekakvoj direktivi, po nekakvoj, jeli, naredbi, nekakvoj vojnoj komandi i slično, već, dakle, trebamo odvojiti vrijeme za svoju djecu, igrati se sa svojom djecom, izaći sa svojom djecom, sjediti sa svojom djecom, razgovarati, poslušati njihove zahtjeve, njihove potrebe, razmijeniti mišljenja, učestvovati, uključiti i njih da učestvuju u donošenju odluka i slično, čime će dijete osjetiti, jeli, da smo njihovi i prijatelji, da ih uvažavamo, da ih poštujemo, da ih cijenimo. Trebamo također, kao što moramo voditi računa o njihovom društvu, kako je društvo, je li dobro ili loše, s kim se sastaje i slično, trebamo, je li, također voditi računa o izdvajanju novca, o davanju novca njima. Ne treba, dakle, mnogo. Treba im obezbijediti ono što im je potrebno. Maksimalno, naročito očevi trebaju se potruditi da obezbijede svojoj djeci ono što druga djeca imaju. Ukoliko je to babo u mogućnosti i kako, neka se potrudi. Neka se potrudi, jer čovjek
Onaj dinar koji udjeli na svoju porodicu, neka zna da mu je to najvrijedniji dinar. Onaj imetak koji potroši na svoju porodicu, na svoju suprugu i svoju djecu, to je najvrijedniji imetak kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Njegov imetak, čovječji imetak, ljudski imetak koji dadne, je li to je njegov najvrijedniji imetak. Zato neka ne škrtari i neka ne ljenčari, već neka ustane i neka Allahovom dozvolom zaradi i donese imetak, donese u svoju kuću ono što je potrebno njegovim ukućanima, kako oni ne bi, je li, žalili i žalosnim pogledom gledali ono što imaju njihove komšije, što imaju njihovi vršnjaci i slično, a možda ne dao Allah subhanahu wa ta'ala sutra upuste se u krađu zbog toga. Što nemaju, upuste se u krađu. Da bi to ostvarili, da bi imali kradu i slično, onda imamo dodatne probleme. Zato, dakle, ustanimo, zarađujmo, obezbijedimo ono što je potrebno i, dakle, vodimo računa, dajmo im nešto novaca da vidimo kako postupaju s tim novcem i slično, ali nemojmo, dakle, iako danas, nažalost, mi imamo problem s tim, jeli, kupuju se telefoni, kupuju se tableti, jeli, daje se djeci novca, kada se djeca, jeli, opuste, to počesto loše društvo iskoristi, jeli, i slično, i kasnije mi imamo probleme u odgoju. U svakom slučaju želim poručiti i sebi i vama, ukoliko želimo sutra da doživimo od svoje djece dobročinstvo, da na najljepši mogući način postupaju prema nama i danas mi kao roditelji, dok imamo malenu djecu, jeli, budimo svjesni njihovog odgoja. Koliko je bitan taj odgoj, pa prema njima postupajmo lijepo, na najbolji mogući način nastojimo ih maksimalnu korist ostvariti. Spoznajmo, shvatimo već jednom u čemu je korist za njih i nastojimo da im to omogućimo. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas pomogne u odgoju naše djece, da budemo što je god moguće bolji roditelji i da nas Allah subhanahu wa ta'ala učini predvodnicima bogobojaznih. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da riječi koje slušamo učini dokazom za nas, a ne protiv nas, da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. I molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin, wa sallillahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.